Hvala nisu i Marija. Prema aplikaciji za potrese izmjeren je jučer 6.5 u Čileu. Za sad, sad nemamo nikakvih konkretnih vijesti, ali svakako od srca potičemo na molitvu. Evo vidimo nakon Turske i Sirije da zaista potresi se nastavljaju. Bio je u Ekvadoru, onda je bio u Kini i Japanu, sada i ovdje. Oni koji prate potrese već duže vrijeme zaista znaju i kada će se otprilike dogoditi i gdje su otprilike najavljeni. Zato kažemo, svakako i dalje molite za zemlje poput Italije, Sjeverna Amerika i nastavite moliti za sve one zemlje koje su već bile pogođene od potresa. Ne možemo ni zamisliti bol koji su prošli oni ljudi u kojima zemljama se dogodio potres. Evo, od srca hvala svima na svakom postu, molitvi, krunici, misli. Svima vama koji ste se već molili. Ne želimo da ova tema samo ode u zaborav, jer tim ljudima je potrebna životna molitva. Stoga molimo za obraćenje i da ponajprije u tim zemljama gdje se dogodio potres, sada zavlada zaista jedini naš Bog, Isus Krist. Jer Isus je jedini put i u tome se ne treba lagati da to nije istina. Isus je jedini put, Isus je jedino spasenje. Stoga potičemo i od srca svima zahvaljujemo koji šire, šire ovaj video i na taj način šire i ovu vijest. Evo od srca se nadamo da nema velikih šteta, u Čileu, trenutno nismo ništa mogli ni pronaći tamo, ali evo, vijest je još dosta nova. Stoga kažemo i napominjemo, molimo vas da molite za sve, sve stradale u bilo kojim vremenskim nepogodama, također molimo za sve ljude kamena srca da dobiju srce od mesa. Upravo kako je sveta mala Terezija molila, jer sve je ovo povezano, sve ovo imajte kako veze sa duhovnošću i sa našom vezom i odnosom sa Bogom Isusom Kristom stoga vidimo kada je došla ona bolest onda sukob ove dvije zemlje sada ovi potresi vidimo da se zaista nešto događa ne možemo se više lagati činjenica jest da živimo u posljednjim vremenima ali to nije razlog za strah niti ovaj video ne služi za širenje panike ili straha nego isključivo za poticaj molitve vjerodostojne molitve isusu kristu kako bi se njegova slava raširila i upravo zato kažem vam od srca hvala svima koji šire i lajkaju ovaj video nije nam zbog lajkova, nego isključivo zbog youtube koji na taj način širi ovaj video da bi što više ljudi vidjelo ovo i da što više ljudi može biti potaknuta na molitvu. Molitvu u našem Bogu Isusu Kristu. Vi ste gledali nju svijesti dana plus vjerski savjeti. Stoga molimo vas uvijek molite se ocu Nebeskom, Sinu Isusu i Duhu Svetom za sve vaše životne odluke, za vašu životnu promjenu i da već danas krenemo živjeti vjeru u Isusovo ime. Boži Gospim blagoslovom želimo.